Na današnjoj sjednici vlade mogli smo pratiti da se trenutno na njoj nalaze dva prijedloga, možda dva najvažnija zakona koja donosimo u ovom sazivu Sabora, a koja će doći na dnevni red Hrvatskog sabora, pogađate, naravno, u zadnji tjedan prije raspusta samog Sabora. Ovakvo tempiranje, na koje je bitno upozoriti, nije slučajno. Njegov cilj je obesmišljavanje javne rasprave o pomorskom dobru s jedne strane, a o izbornim jedinicama s druge strane. Naime, cilj puštanja zakonskih izmjena pred ljetnu stanku je da tokom ljeta građani zaborave da su doneseni zakoni koji idu na štetu njihovih demokratskih prava i korištenja pomorskog dobra kao općeg dobra, tako da na jesen vlada može nanovo početi svojom politikom zapravo zamajavanja očiju javnosti oko toga što je doista učinila po pitanju očuvanja općeg dobra i po pitanju mogućnosti prakticiranja demokratskih prava na koje su građani obvezni sukladno Ustavu Republike Hrvatske. U tom smislu mogli smo čuti, kada govorimo o izbornim jedinicama, da se unatoč ujedinjenoj reakciji ustavnih stručnjaka i ujedinjenoj reakciji oporbe ništa bitno u samom nacrtu zakona nije promijenilo. Tek će pokoje mjesto preći iz jedne u drugu izbornu jedinicu. A onaj temeljni problem koji se odnosi na popis birača i činjenicu da unatoč njegovoj nevjerodostojnosti on služi i za krojenje izbornih jedinica, pri čemu od toga najveću korist ima upravo HDZ, ostaje isti. Jednako kao i nepoštivanje dosad uobičajenih geografskih granica Republike Hrvatske. Drugi izrazito bitan zakon koji je trenutno na dnevnom redu vlade odnosi se na pomorsko dobro. Pomorsko dobro je opće dobro i ono kao takvo pripada svima. Jedna od bitnijih ujedinjenih akcija oporbe ticala se upravo zaštite pomorskog dobra, što je doprinijelo tome da je rasprava nakon prvog čitanja imala izuzetan odjek, a prije svega zbog ujedinjene akcije i reakcije i građanskih inicijativa koje su potaknule cijelu raspravu, i mi smo se doista nadali, s obzirom i da je sam HAZU tražio da se ovaj zakon povuče iz procedure, da je to bilo dovoljno da više ovaj zakon ne dolazi na dnevni red, nego da ponovo ide na raspravu. Međutim, naravno, čekao se samo pravi trenutak. Trenutak koji će onemogućiti aktivnu raspravu s obzirom da je Sabor pred raspuštanjem i koji će omogućiti dovoljan period zaborava između dva zasjedanja Sabora o tome da dolazi do devastacije pomorskog dobra. U samom prijedlogu zakona, u novim izmjenama za drugo čitanje, dogodilo se očekivano. Vlada se uhvatila za ono što je najprijemčljivije i u tom smislu napravit će neke kozmetičke izmjene koje se tiču pristupa plažama. Međutim, ono bitno što se odnosi na koncesije, vrijeme koncesija i pitanje založnog prava, odnosno toga hoće li pomorsko dobro u praksi de facto moći biti nečije vlasništvo, nije u bitnom smislu promijenjeno. I tako će se kroz neke marketinške trikove pokušati objasniti da građanima ostaje ono što nikada nije trebalo biti niti predmet spora, to su plaže, dok dugoročno naše pomorsko dobro, naše možda i najvrijednije dobro i možda i najprepoznatljivije dobro Republike Hrvatske neće biti u našem vlasništvu, nego će ostati na raspolaganje koje kakvim interesnim faktorima koji imaju kupovnu moć daje na pomorskom dobru prakticiraju. Oštro se protivim ovakvom silovanju dnevnog reda, gdje se sve tokom ovog saziva Sabora, što je bitno, stavlja mimo očiju javnosti u popodnevne sate, gdje većina oporbenih prijedloga ne dolazi na dnevni red, a najbitniji zakoni pokušavaju se progurati prije ljetne stanke. Cinično je da u takvoj situaciji nedemokratskog postupanja predsjednika Sabora, koji je odgovoran za dnevni red, slušamo od njega izjave poput toga da je oporba depresivna i demotivirana. Dakle, cjelokupna oporba kao takva.
U Hrvatskoj postoje tri najbitnije političke funkcije. Jedna od njih je predsjednik vlade koji upravlja ljudima koje je on izabrao. Druga je predsjednik svih građana Republike Hrvatske koji ima najveće direktno povjerenje i koji je odgovoran svima njima pa u tom smislu ne može nastupati kao stranačka osoba. A treća je predsjednik Sabora. Predsjednik Sabora je predsjednik i pozicije i opozicije. I u tom smislu on je tu da moderira raspravu i zadrži neutralan odnos prema cjelokupnom sazivu Sabora. A ovakav oblik primitivizma u kojem predsjednik Sabora direktno i nedvosmisleno kritizira cijelu oporbu kao depresivnu i demotiviranu pokazuje još jednom da Gordan Jandroković doista nije dostojan funkcije koju obnaša. Zaključno, ono bitno što smo mogli vidjeti u ovom zapravo sazivu vlade, odnosno na ovoj sjednici vlade, je jedno doista besprizorno ponašanje. U trenutku dok plin curi na sve strane, dok otkrivamo jednu možda i od najvećih afera aktualne vlasti, gdje se plin o kojem smo svi ovisili i koji je udario po džepu mnoge građane, prije svega poduzetnike, a time potakao i rast cijena svega onoga što naši građani konzumiraju, kupovao za 1 cent, a za pretpostaviti je namještalo se kupovanje po 1 cent, mi slušamo o tome da je to de facto bilo za dobrobit građana. Jer ako niste znali, ova vlada je donosila takve uredbe kakve je donosila, sad tek vidimo njihove stvarne posljedice kroz aferu curenja plina, odnosno hvarskog plinskog kartela, to je sve bilo za naše dobro. Hvala vam što ste krali za naše dobro. Ne sumnjamo da ćete to činiti i bolje u budućnosti. Postoje ljudi u Republici Hrvatskoj kojima ovakve politike dosta i koji su spremni preuzeti odgovornost za kvalitetno upravljanje zemljom u kojoj će ovakve afere postati nemoguće. I građani moraju znati da postoji alternativa ovakvom upravljanju zemljom. A besprizornost o kojoj govorim najbolje je dokazana time da u trenutku dok se obnova još nije ni napola realizirala u praksi, a danas možda govorimo tek o njezinim počecima, dok postoje ljudi koji žive u mjestima poput Velikog i Malog Krčeva na Banovini, koji žive u kontejnerima bez sanitarnih čvorova 30 mjeseci, mi gledamo na ovoj sjednici vlade u jeku afere curenja plina promidžbene spotove o tome kako je ova vlada uspješna u obnovi potresom pogođenih područja. To je toliko bešćutno prema aktualnoj situaciji u kojoj se nalaze ljudi na potresom pogođenim područjima, koji tek slušaju neka obećanja o tome da će biti preseljeni, a da će možda jednoga dana, ako bude sreće prije smrti, živjeti u svojim starim obnovljenim domovima. Već sada, prije nego što se išta od toga realiziralo u praksi, bez imalo osjećaja prema patnji kroz koju prolaze ti ljudi, ova vlada radi jedino što je bitno. Bavi se svojim dojmom i servira, prije nego što je išta doista obnovila, promidžbene spotove o svojoj uspješnoj obnovi. Ovo je doista bešćutno prema našim građanima, a odnos prema plinskoj aferi, u kojoj trebamo de facto biti zahvalni HDZ-u što nas je pokrao, pokazuje besprizornost ove vlade i zapravo novo dno koje je ova vlada i izmislila, a onda i sama dotakla. Hvala.